Evo ga, dragi gledatelji, ovo je bolnica na Uskršnjem otoku, državna bolnica. Ima lijepo ovu postmodernu nadstrešnicu. Vidimo fasadu državne bolnice na Uskršnjem otoku. Ovo se nalazi u okolici bolnice na Uskršnjem otoku. I tu je zapravo glavni ulaz s ove strane. Evo ga. Ovdje imamo na više jezika u vezi prevencije denge. Imamo na jeziku Rapa Nuija, dakle stanovnika Uskršnjeg otoka. Evo kako spriječiti denge. Tu je cijelanska zastava. I evo malo okolice bolnice i to je to. Doviđenja.